Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Sutra obilježavamo Dan antifašističke borbe. U 11 sati i 7 minuta kalendarski započelo ljeto. Svečano obilježen početak izgradnje objekata vodoopskrbe u Sevidu. Sutra se obilježava Dan antifašističke borbe. Riječ je o danu kada se prisjećamo osnivanja prvog sisačkog partizanskog odreda, prve partizanske jedinice koja je ustala protiv nacističkog režima u Europi. Grad Split i Splitsko-dalmatinska županija obilježili su taj dan uz poruke kako su antifašistički borci, zajedno uz branitelje iz Domovinskog rata, najzaslužniji za hrvatsku suverenost. Dok su nacistički tenkovi marširali preko sovjetsko-njemačke granice i krenule u napad na svoje saveznike, u šumi Brezovica kod Siska odvio se povijesni trenutak. 79 boraca ustalo je protiv okupatorske i izdajničke vlasti i krenulo u oslobađanje okupiranih krajeva. 22. lipnja obilježava se kao Dan antifašističke borbe i neradnije dan u Republici Hrvatskoj. Povodom obilježavanja tog izuzetno važnog dana za hrvatsku povijest u Muzeju grada Splita održan je prigodni program u organizaciji grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Ja kao zastupnik prvog saziva Sabora, kao momak od 23 godine, imam nemjerljiv ponos što sam digao ruku za takav ustav u kojemu jasno stoji da su temeljne vrijednosti prava hrvatskog naroda na državnost, na slobodu, između ostalog i antifašistička borba i odluke Zavnoha 43. a nasuprot odluci i nasuprot uopće NDH. I to su pozicije o kojima nema debate. I svi oni koji se toga drže, danas se toga trebao prisjetiti. Ja sam se danas toga prisjetio i to i kazao okupljenim dragim ljudima koji su danas zajedno s nama obilježili ovaj važan datum za hrvatsku državu. Župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban istaknuo je kako su antifašistički borci jednako zaslužni za hrvatsku suverenost kao i sudionici Domovinskog rata. Ljudi koji su 40. godina, 40. i 41. krenuli oslobađanje svog prostora u kojem žive, u zaštitu svojih obitelji od agresora, uistinu nisu razmišljali o tome što će politika donijeti poslije rata. Isto tako se dogodilo i 90. godina. Da ta politika 40 godina od drugog svjetskog rata do 90. godina je išla u nekom drugom smjeru, sigurno se 90. ne bi ni dogodila. Isto tako i 90. možda i danas, ne možda, nego vjerojatno i danas griješimo. I danas često branitelji Domovinskog rata znaju reći čemu moja borba. Dakle, ja želim reći, potrebno je da se zbrajamo, potrebno je da se množimo, jer na taj način zaista ta matematičke operacije dovode do jedinstva, do zajedništva, do vrednovanja onih vrijednosti u kojima svakako, a zapisano je i u Ustavu, je antifašizam. Ja se nadam da će uistinu tako i biti i s tom namjerom želim svim ljudima čestitati Dan antifašističke borbe. Kroz antifašistički pokret u vrijeme Drugog svjetskog rata prošlo je više od 230.000 Hrvata, najviše Dalmatinaca, ali i žitelja ostalih krajeva koji su Italiji i Mađarskoj poklonjeni od strane takozvane nezavisne države Hrvatske. Republika Hrvatska svoj državno-pravni kontinuitet temelji na odlukama AVNOJ-a, najvišeg organa narodne vlasti u Hrvatskoj tijekom Drugog svjetskog rata. U Hrvatskom ustavu navodi se važnost antifašizma koji je Hrvatsku odveo prema saveznicima i pobjedi u Drugom svjetskom ratu, a nekoliko desetljeća kasnije i do samostalnosti i neovisnosti. Turisti su počeli stizati u Split. Velike su kolone bile jutros u splitskoj trajektnoj luci. Pred nama je produženi vikend u kojem se očekuje iznadprosječni dolazak putnika i automobila jer će mnogi za odmor spojiti dva državna blagdana. Dan antifašističke borbe i Dan državnosti koji omeđuju vikend. Kako je jutros bilo u splitskoj trajektnoj luci doznala je naša reporterka Lea Vukić-Petrović. Živahno je u splitskoj trajektnoj luci, a još življe će biti za produženi vikend kada se očekuje više od 60.000 putnika. Mnogi će spojiti upravo dva državna praznika koja omeđuju ovaj produženi vikend. Iz Splitske turističke zajednice također kazali su nam kako očekuju veći broj gostiju za vikend u odnosu na lani, a najviše će to biti upravo domaći gosti. Evo na prvi dan ljeta gužva je pojačala, veliki odlazak. Ima dosta domaćih turista koji su spojili i vikendaša. Ako tome dodamo i
priljev stranih turista, onda dobijemo jedan malo ovako jači dan koji nije dan vikenda. Dakle, ova četiri dana koja su pred nama, znači velikog spojenog praznika, jednostavno gradske ulice će trebati podnijeti malo veći promet. Kolona automobila i turisti sa kuferima slika je jutrašnjeg stanja u splitskoj trajektnoj luci. 12. put je ovo Janu iz Češke da je posjetio Split. Volim putovati u Split, to je moja najdraža destinacija u Hrvatskoj. Isto tako destinacija koja je dobro povezana sa svim drugim otocima. Jan je kazao kako su ljudi u Splitu vrlo prijateljski nastrojeni i kako uživa u suncu i moru te prekrasnim plažama i bogatstvima grada pod Marjanom, ali i dalmatinskim otocima jer je već posjetio neke. Bol je predivan, sviđa mi se Vidova gora i pogled s nje je zapanjujući. Jan je bio samo jedan od turista koji su jutro šetali i uživali u gradu pod Marjanom, kojih, kako kažu, oduševljava, a pogotovo otoci u njegovoj blizini. Stvarno uživam, ovo je zaista predivan grad. Bio sam na Hvaru i bilo mi je lijepo, nešto nevjerojatno. Kultura i ljudi, sve je genijalno. Ako je suditi danas prema ovako velikom priljevu turista iz svih krajeva svijeta, u splitskoj trajektnoj luci za produženi vikend očekuje se njih još i više. Rukovoditelj Lučkog operativnog centra Lučke uprave Split, Vicko Vrgoč, istaknuo je kako su spremni za pojačani promet. Malo bolja koordinacija svih nas, od korisnika do koncesionara, do stivadora, bobija, ljudi u lučkoj upravi. Očekujemo negdje oko 68 do 70 tisuća putnika i oko 15 tisuća vozila. Samo na trajekte i katamarane, a tu će još biti i kruzeri, imamo tri kruzera, petak, subotu i nedjelju. I plus mini kruzeri domaćih brodara, njih će vjerojatno biti oko 100 u prolazu sa oko 5000 putnika. Supetar, Starigrad i Vela Luka najposjećenije su destinacije, kazao nam je Vrgoč. Ovu godinu imamo povećanje linija za Hvar, katamaranskih, tako da su oni preuzeli ovu neku navalu backpackera i ljudi koji ne idu s autima. Tako da to dosta dobro teče ovu godinu. Osim povećanja linija za Hvar, kao što ste kazali, hoćete li uvesti neke nove dodatne linije sad zbog produženog vikenda? Pa evo, ja vam mogu reći kao predstavnik lučke uprave da sam u kontaktu s Jadrolinijom i oni su stalno spremni za uvođenje dodatnih linija. Jedna je bila jučer za Supetar popodne. Znači, ljudi su možda naši već osjetili da je veliki odlazak pa su krenuli možda dan prije, ali danas će sigurno biti i trajekti su spremni. Bez obzira na produženi vikend i iznad prosječnu fluktuaciju putnika i automobila, treća najveća putnička luka na Mediteranu sa svojih više od 5 milijuna putnika godišnje spremna je za sve izazove. Kalendarsko ljeto počelo je danas u 11 sati i 7 minuta. Trenutak je to ljetnog suncostaja, što znači da je danas na sjevernoj hemisferi svijetli dio dana najduži. Iako smo proteklih dana uživali u pravom ljetnom vremenu s temperaturama iznad 30, izgleda da ćemo se s ljetom nakratko oprostiti, jer nam sa sjevera sutra stiže hladna fronta koja će postupno otpuhati ljetnu vrućinu s našeg područja. Više o vremenu u narednim danima na kraju vijesti. U Sevidu, naselju općine Marina, danas je svečano obilježen početak izgradnje objekata vodoopskrbe za naselje Sevid vrijedne 10,24 milijuna kuna, kojom će stanovnici Sevida dobiti pitku vodu. Ujedno je u Mitlu, Marinskoj Zagori, pušten i prvi mlaz vode iz novoizgrađenog vodovoda. Velik dan za općinu Marina, potekla je voda u žednom Mitlu uz pjesmu Kuda Andrija Matijaš Pauk, blagoslov župnika i pljesak mještana. Uskoro će poteći u slavinama kućanstava. Netom prije označen je početak radova na dovođenju vodoopskrbe i u Sevid te na Sevid na moru. Ovo je dokaz da rad lokalne samouprave, načelnika i njegovih suradnika je napokon urodila plodom. 9 godina, puno je tu bilo problema. Puno, da ne kažem, opstruiranja, ali evo, sad smo došli na ono što smo čekali godinama, početak radova i ne samo početak ovih radova, nego nastavak pripreme za spoj iz pravca Supljaka, Krka, znači ulazi u općinu Marina na južnom spoju i još gore u zagorskom dijelu, u pravcu Zagorje, znači Mitlo, Blizna Donja, Rastovac i Vinovac. Marina u ljetnim mjesecima često ostane bez pitke vode, a posebno je bilo dramatično ljetos.
zatvorili tuševe, zabranili pranje vozila, zalijevanje. To ne možemo, jednostavno općina Marina ne može saživjeti na jednoj kaptaži Rimski bunar i Dolac. Dok je Mitlo spojeno na šibenski vodovod, se vidi investicija vodovoda i kanalizacija Split uz potporu općine i županije Splitsko-dalmatinske. Projekt je vrijedan 10,2 milijuna kuna, a sufinanciran u velikom dijelu iz europskih fondova u iznosu od 6 milijuna i 700 tisuća kuna. Uz ovo također bi naglasio da vodovod i kanalizacija i dalje radi na izgradnji drugih vodnih komunalnih, izgradnje vodnih komunalnih građevina na području aglomeracija, čija je vrijednost 2,2 milijarde kuna, i evo nadamo se da ćemo kroz naredno razdoblje otvoriti niz ovakvih gradilišta, a očekujemo konkretno za ovo gradilište da će biti dovršeno za jedno godinu i pol dana. Uspostavom vodoopskrbe za naselja Sevid stvorit će se uvjeti za daljnji razvoj vodne infrastrukture za otoke Drvenik Mali i Drvenik Veli, te okolna naselja koje će pridonijeti podizanju kvalitete životnih uvjeta tamošnjem stanovništvu, ali i razvoju turizma i gospodarstva. Došli smo ovdje dati potporu općini Marina za konačno rješavanje južnog dijela vodoopskrbe općine Marina. Također ćemo sudjelovati u sjevernom, odnosno zagorskom dijelu gdje je Mitlo, blizna gornja, blizna donja sa obilnim iznosom, jer tu je općina Marina preuzela obvezu sufinanciranja, dok je ovaj dio pokriven po načelu 85-15, odnosno državna komponenta je 15%, europski fond je 85, tako da ovdje nemamo potrebe sufinancirati, ali smo bili stalna potpora u realizaciji ovoga, jer ne zaboravimo, voda je nešto što je primarni uvjet života u 21. stoljeću, prema tome raspravljati o tome da li je ovo potrebno i da li na ovome ne treba čestitati Splitskom vodovodu, ovaj, naravno općini Marina, bespredmetno, i još jednom samo želim da se što prije ovo završi. To je godinu i pol dana, 10 milijuna kuna, idemo sad na ovaj zagorski dio. Ovaj projekt obuhvaća spoj južnog dijela vodoopskrbnog sustava općine Marina s vodoopskrbnim sustavom Šibenika, dionicu u Splitsko-dalmatinskoj županiji i izgradnju sekundarne vodoopskrbne mreže gornjeg dijela naselja Sevid. U investiciji vrijednoj preko 10 milijuna kuna općina Marina sudjeluje s 2,8 milijuna kuna. Školski brod koji ima obalne straže Japana uplovio je u splitsku luku Lora, u kojoj će do 25. lipnja boraviti u posjetu Hrvatskoj ratnoj mornarici i gradu Splitu u sklopu bilateralne vojne suradnje s japanskim oružanim snagama. U sklopu ovog posjeta župan Splitsko-dalmatinski organizirao je prijem na kojem je istaknuo važnost suradnje Japana i Hrvatske. Posjet japanskog broda Splitu organiziran je u sklopu višemjesečne plovidbe oko svijeta, a u prilog obilježavanju 25. obljetnice diplomatskih odnosa Japana i Hrvatske. Župan Splitsko-dalmatinski istaknuo je kako možemo mnogo toga napraviti uz razmjenu iskustava i uzajamnu suradnju. Evo, ja se nadam da Splitsko-dalmatinska županija će svi suradnici, svi ustanove koje su naslonjene na Splitsko-dalmatinsku županiju kroz određeno vrijeme uistinu pokazati da pokušavamo slijediti upravo te trendove i da ćemo pokazati da možemo mnogo toga napraviti. Naravno, prijatelji iz Japana će nam oko toga pomoći svojim iskustvom, svojim zalaganjem, ali naravno i gospodarskim kontaktom sa gospodarstvenicima iz naše županije, a i s nama koji obnašamo određene dužnosti, kako bi gospodarstvenici iz Japana na našem prostoru pokušali formirati nekakav novi biznis, ako je bio u korist stanovnika Splitsko-dalmatinske županije. U skladu sa svjetskim trendovima u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji, IT sektor doživljava zamjetan rast, kako kroz broj tvrtki, tako i kroz broj zaposlenih u njima. IT služba Splitsko-dalmatinske županije predložila je pokretanje županijskog akcijskog sveobuhvatnog projekta s jedinom svrhom da cijelim nizom mjera potakne rast i razvoj kompletnog IT sektora u Splitu i županiji. Upravo će ovakva suradnja s Japanom biti od pomoći i u tom segmentu razvoja. Japanci su jedni od svjetskih primjera što se tiče IT sektora, vama je poznato da smo mi, evo, pokušavamo biti IT županija, i mislim da velikim ubrzanim koracima na tome radimo, njihovo iskustvo će nam biti velike pomoći, jer nama nedostaje već sada gotovo 2000 ljudi u IT sektoru, a u njih gotovo da nema osobe, da ne može biti profesionalac u IT sektoru, i stoga njihovo iskustvo će nam biti velike pomoći. Japanci sve više posjećuju Hrvatsku, ali uz turistički razvoj i promidžbu iznimno je važno jačanje gospodarskih i ekonomskih veza između dviju država. The Split is the second largest
Split je drugi najveći grad u Hrvatskoj i smatram da uistinu trebamo uspostaviti još kvalitetniju suradnju. Trebamo iskoristiti ovu 25. godišnjicu naše međusobne povezanosti kako bi ojačali ekonomske i gospodarske veze. Činjenica je da postoji veliki broj japanskih turista koji dolaze u Splitsko-dalmatinsku županiju, ali u svim drugim sektorima moramo uspostaviti što bolju suradnju. Brod Kojima, školski je brod obalne straže Japana. Dužine je 115 metara, širine 14 metara. Posada broji ukupno 80 članova, od kojih 40 kadeta. Kojima je brod koji svake godine radi krug oko svijeta s kadetima iz Akademije za obalnu stražu Japana i ove godine napravio je 25. krug oko svijeta, a prvi je put uplovio u Splitsku luku. Iduća luka u koju idemo je Singapur, a zatim Vijetnam i povratak u Japan, koji je planiran u 8. mjesec. Školski brod Kojima će na vezu Luci Lora biti otvoren za javnost u petak 22. lipnja od 12 do 14 sati, a planirane su i zajedničke aktivnosti japanskih kadeta i članova posade broda sa pripadnicima Hrvatske ratne mornarice. Tako će posada japanskog broda posjetiti središte za obuku HRM-a i obalnu stražu Republike Hrvatske. Isto tako, u sklopu posjeta na Splitskoj rivi će se u petak i subotu održati program u organizaciji veleposlanstva Japana u suradnji s turističkom zajednicom grada Splita. Na Splitskoj rivi, osim nastupa japanskih kadeta koji će izvoditi demonstraciju japanskog navijanja, japanski glazbenici održat će koncert na tradicionalnim japanskim instrumentima. Solinjanin Luka Radovanović dobitnik je nagrade Lukaric za promicanje tolerancije i škole bez nasilja za ovu školsku godinu. Nagrada je dodijeljena 12. lipnja na godišnjicu tragične smrti Lukarica. Luka Radovanović volontira od malih nogu, a to je naslijedio svoje majke. Ovom marljivom učeniku 7. razreda osnovne škole Kraljice Jelene nagrada Lukaric puno znači. Volontirao sam u udruzi i udruga za 7. dan 21. Split. I pomagao sam djeti sa Downovim sindromom da im olakšavam budući život. Roditelji Brankica i Toni Radovanović izuzetno su ponosni na svog sina. Luka nikad nije imao nikakvu prisilu, nikakve zahtjeve, niti sam ja kad od njega tražila da on niti ide u udrugu, niti nešto volontira. Svoju prvu volontersku nagradu, priznanje dobio je sa 6 godina, kad je kao aktivni volonter društva Naša djeca iz Splita cijeli dan na rivi prodavao igračke za djecu oboljelu od leukemije. Tako da mislim da će nastaviti dalje jer već su to se razvila neka lijepa prijateljstva, druženja i van udruge i van škole i mi kao roditelji smo se dosta zbližili, tako da mislim da će se to sve skupa nastaviti. A evo i svom rukometnom klubu dosta je aktivan. Tako i ti njegovi prijatelji su prepoznali taj njegovi rad i trud i oni su se svi zajedno uključili. Nagradu Lukaric ovom samozatajnom Solinjaninu uručila ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak, koja je najavila kako će od ove godine škole koje su se prijavile na natječaj dobiti po 10.000 kuna za rad na prevenciji nasilja u školama. Luku je na natječaj prijavila profesorica Marijana Gudić, koja je uz njega bila i na dodjeli nagrade. Evo, što se tiče Luke, skroz slučajno smo došli do nekakvog otkrića, budući da je Luka samozatajan, jer to je njegov dio života i on se tako ponaša i za sve zaslušam Face, gdje smo vidjeli slike Lukine i onda u kontaktu sa njim, ja sam njega pitala kao kako to ide volontiranje, sve, a njemu je to bilo ono skroz normalno, kao sve je to okej. Okay. I onda smo se bili dogovorili da dva razreda naše škole su djeluje u božićnoj priredbi, da naši učenici poklone nešto za Božić njima i da i napišu pismo svakom štićeniku. I to je tako izgledalo i tako je započela zapravo suradnja i onda sam se malo više uključila u to i tako sam ponosna na jednog takvog učenika koji danas pronađe vrijeme za raditi nešto dobro. I to je kod Luke fantastično jer on zapravo, njemu nije problem potrošiti nedjelju popodne dok se neki drugi igraju da bi on zajedno sa svojom majkom prodavao fritule da priskrbi nekakav novac za udrugu Down. I dok Luka uživa u volontiranju, Hanu opušta usvajanje novih znanja i vještina, premda i ona rado pomaže u svom kolektivu. Ova devetogodišnja mala genijalka nedavno je osvojila brončanu medalju na Međunarodnoj olimpijadi mentalne aritmetike. Pa bilo je izvrsno, kada sam čula svoje ime bila sam jako uzbuđena, jedva sam čekala uzeti pehar medalju. Je li bilo teško na natjecanju? Pa bilo je malo teže nego na pripremama, ali dobro smo se pripremile. Što ti je bilo najteže? Pa usmeni dio, mentalno računanje.
Veliki ovo uspjeh ako znamo da je na olimpijadi sudjelovalo 1200 učenika iz čak 15 zemalja. Pa imamo dva dijela, pismeni i usmeni dio. U pismenom dijelu dobijemo papire, 120 zadataka. U 12 minuta trebamo riješiti što više, a u usmenom dijelu je mentalno računanje i onda bude 50-15 brojeva na brzinu, na primjer, 500 milisekundi i mi onda trebamo računati. Hana nedvojbeno posjeduje izvanredne sposobnosti. Za natjecanje su je 4 mjeseca pripremale njene master učiteljice u školi Malac Genijalac, dok veliku podršku ima od roditelja. Ja kao roditelj znam o čemu se radi, međutim nisam niti pokušao i ona je već mene nadmašila u tim stvarima, ono, daleko, daleko. Ljubav prema matematici naslijedila izgleda od oca, a talent se vidio još od predškolskih dana. Već od samog početka, znači još kad je bila predškolac, ona je pokazivala interes ne samo za matematiku, nego i za druge stvari. Ona je dijete koje sasvim normalno dijete u smislu da je zanimaju obične dječje stvari, međutim, uvijek se isticala u svemu onome što je radila. Razlog tome je što ona kad nešto radi, onda radi sa srcem. Znači, bila to matematika, igra, čitanje, bilo šta. I u cijeloj toj priči nekako mi kao roditelji smo pokušali joj naći interese gdje bi se ona našla na neki način 100%. Kroz Malac Genijalac, koji se prvi put osnovala u Hrvatskoj, samim time i u Splitu, ona je našla sebe. Znači, ona ide sa osmijehom, vraća se sa osmijehom, provede 2-3 sata učeći te stvari, tako da smo mi kao roditelji stvarno presretni. Haninu darovitost prepoznala je i njena učiteljica. Hana uvijek traži dodatne sadržaje, nezasita je naročito u rješavanju matematičkih zadataka i uvijek pita: a šta sad, šta slijedi, šta ćemo nakon toga? Tako da, evo, prepoznali smo je od početka. Ima još djece koja su nadarena sigurno, ali ovo je jedan primjer kako je dijete uspjelo pokazati svoju nadarenost i zato smo svi sretni. S obzirom na veliki broj djece u razredu, nije uvijek lako pronaći vrijeme za rad s darovitom djecom, jer ona ipak zahtijeva u jedan drugačiji pristup, no učitelji i učiteljice osnovne škole Kraljice Jelene izrazito se trude prepoznati talentiranu djecu i s njima raditi. Nije lako pratiti tu djecu. Uvijek imamo dodatne aktivnosti, dodatne sate s tom djecom gdje sami predmetni učitelji i razrednici rade dodatne materijale. Ali ne smijemo ni zaboraviti naše sportaše koji su ove godine osvojili pregršt pohvala, pregršt medalja, pregršt pokala koje, evo, naše vitrine će još malo postati male. Luka i Hana primjer su učenika koji uz malo volje, ljubavi, rada i truda mogu puno toga postići. Ovo je, vjerujemo, tek početak. U Grohotama na otoku Šolti od danas pa do 24. lipnja održavaju se Dani Eugena Buktenice. Riječ je o četverodnevnoj manifestaciji koja se održava svake godine u čast slavnom slikaru i rodonačelniku dalmatinske naive Eugenu Buktenici u organizaciji likovne udruge Eugen Buktenica Dženko u suradnji s Kulturno-informativnim centrom općine Šolta. Svečano otvorenje dana planirano je sutra u 15 sati u Bratskoj kući u Grohotama. Priča o rodonačelniku dalmatinske naive Eugenu Buktenici odavno je prerasla okvire otoka Šolte. Riječ je o slavnom slikaru koji je ostavio kao svoju zadnju želju da se tradicija slikarstva na otoku nastavi. Njemu čas, kao i svake godine u Grohotama na otoku Šolti, održavaju se dani Eugena Buktenice, pa tako i ove godine. Pa evo, može se reći da ovo već dugi niz godina se organizira kolonija Eugena Dženka Buktenice, znači u čast velikom, zaista velikom slikaru i majstoru se organizira, znači, tradicionalno okupljanje slikara. Ono što je ove godine važno za istaknuti, to je, znači, da ove godine će nam biti gosti također naše dragi prijatelji i kolege iz Hlebina, iz poznate Hlebinske škole naive. I sve ono što radimo u biti ide u čast i poznatoga slikara Eugena Dženka Buktenice, koji je, ima izuzetan značaj ne samo za Šoltu, nego i za širu društvenu zajednicu, za umjetnost općenito.
Meštrović je za Eugena Buktenicu kazao kako je riječ o jednom malom čovjeku koji je ostvario velika postignuća i koji je bio prepoznat jer je izlagao od Yokohame do New Yorka. Motivi koje je stari majstor slikao u biti upravo su bili motivi otoka Šolte. I upravo su te slike na neki način pronijeli slavu Šolte širom svijeta. Sjeme koje on posijao, evo i danas se nastavlja rasti i njegovati, tako da i ove kolonije su u tom smislu i organiziraju, gdje se okupljaju brojni umjetnici. Znači svake godine tu bude od 40 do 50 umjetnika koji zajedno slikaju, stvaraju, tako da ćemo ove godine izložiti slike koje su napravljene prošle godine, napravit će se uvodno nekakva izložba. I u okviru hotela dvorca Martinis Marki također ćemo raditi novu koloniju gdje će se opet raditi slike koje ćemo izlagati ove i sljedeće godine. U sklopu manifestacije održat će se likovna kolonija Šoltanska naiva u Baštinskom dvorcu Martinis Marki u Maslenici, u kojoj će sudjelovati slikari sa Šolte i Solina, Splita, Vranjica, Brača, Brela, Hvara i gosti iz Hlebina, te kreativne radionice Mala škola naive u Grohotama, u kojima će sudjelovati članovi Udruge za kulturu osoba oštećena sluha Svijet tišine iz Zagreba, te likovna sekcija Osnovne škole Grohote. Ono što nas raduje je to da je to jedna manifestacija koja se događa već godinama i koju smo mi implementirali u cijelo naše kulturno ljeto. Naime, prošle godine smo imali ovu istu likovnu koloniju, ona se izbila u 9. mjesecu i sve te umjetnine koje su nastale za vrijeme trajanja prošlogodišnje likovne kolonije pokazat ćemo u našoj galeriji u Bratskoj kući upravo sljedeći tjedan svim našim gostima koji budu zainteresirani da ih pogledaju. I s time se zapravo otvara sezona naših izložbi koji će potrajati do kraja kolovoza. Svečano otvorenje dana Eugena Buktenice bit će sutra u 15 sati u Bratskoj kući u Grohotama i bit će to dani u znaku Šolte i svega onoga što je slavni slikar iza sebe ostavio. Sport. Nakon odličnog starta i pobjede protiv Nigerije, Hrvatska se sprema za drugi susret na svjetskom prvenstvu. Leo Messi i Argentina sljedeći su protivnici, a Hrvatska bi pobjedom protiv aktualnih svjetskih doprvaka potvrdila prolazak u drugu fazu svjetskog prvenstva. Nakon 20 godina Hrvatska je slavila na startu svjetskog prvenstva, a nakon 20 godina Hrvatska će na mundijalu zaigrati s Argentinom. U Francuskoj su Argentinci bili bolji i slavili s 1-0, ali ta utakmica bila je prestižna jer su obje momčadi osigurale prolazak dalje, do međusobnog sraza. A večeras potpuno druga priča, jer s eventualnim porazom obje momčade ugrozile bi svoje ambicije za prolazak dalje. Susret s Argentinom Hrvatska igra od 20 sati u Nižem Novgorodu. Hrvatska je u komodnijoj situaciji od Argentine, u susret ulazi s 3 boda osvojena protiv Nigerije, dok je Argentina razočarala protiv Islanda te odigrala samo 1:1. S novim slavljem Hrvatska bi potvrdila prolazak dalje, Argentina više ne bi ovisila sama o sebi jer bi u zadnjem kolu trebala pomoć rasterećene Hrvatske. Remi također više paše Hrvatskoj koja bi tada imala 4 boda, no u toj priči vatreni ne bi smjeli izgubiti u posljednjoj utakmici protiv Islanda. Porazom bi se Hrvatska oprostila od prvog mjesta u skupini, no opet bi odlučivala sama o sebi u posljednjih 90 minuta. Splićani su uvjereni kako Hrvatska večeras upisuje novu pobjedu. 2-0 Hrvatska. Večeras ćemo pobijediti Argentinu 2-1. Mi ćemo dobiti, naravno. Rezultat? 2-1. Ne znam, mislim da ćemo da imamo dobru reprezentaciju, da su Argentinci to dobri, ali po meni neriješeno, nekako najrealnije. Onda iznad svega neka večeras pobjedi Hrvatska. Rezultat? Ja mislim 2-1 za Hrvatsku. Hrvatska bi tako s pobjedom već sutra mogla osigurati jedinicu u skupini ukoliko Island i Nigerija odigraju bez pobjednika. No put do prolaza u osminu finala još je uvijek veliki, Hrvatskoj trebaju barem 3, a možda čak i 2 boda u preostale 2 utakmice. Dodajmo kako su se za sada u drugi krug plasirali Urugvaj i domaćin prvenstva Rusija, dok su se od prvenstva uoči posljednjeg kola oprostili Saudijska Arabija i Egipat, kao i Maroko, koji je s 2 poraza ostao bez šansi za prolazak dalje u skupini B. I za kraj pogledamo kako nas vrijeme očekuje u danima produženog vikenda.
Već u noći i ujutro jače na oblačenje uz kišu, pljuskove i grmljavinu zahvatit će zapadne predjele, a do sredine dana proširit će se na veći dio zemlje. Poslije podne i prema kraju dana sa sjevera postupni prestanak kiše i djelomično razvedravanje, a pljuskove i grmljavine bit će još uglavnom u Dalmaciji. Na Jadranu umjerena i jaka bura pod Novelebita i Olujna, temperature zraka od 22 do 27. Ljeta se izgleda u zadnjoj dekadi lipnja, nećemo nauživati. Sljedećega tjedna će gotovo svaki dan puhati bura koja će imati i olujne udare. Biće vrlo promjenjivo, povremeno u slabu kišu i temperature zraka koje će biti niže od uobičajenih za ovaj dio godine. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima. Budite i dalje uz nas. Srdačan pozdrav! Thank you.